treba da se nešto slično dogodi u nekoj hrvatskoj školi, treba li neke mjere kako bi se to nešto spriječilo u sadašnjem? Pa prije svega, taj događaj je izuzetno tragičan, već sam izrazio i ponovo izražavam sućut svim obiteljima koje su, nažalost, suočene sa tragičnim gubitkom. Evo, vidimo i danas da se drama nastavlja, doduše u nekom drugom kontekstu. Ali ono što moram reći i što smo mi kao socijaldemokrati već rekli u otvorenom pismu ministru koje smo poslali jučer. Mislimo da se neke stvari ne rade dobro. Prije svega, još uvijek postoji puno oružja koje nije prijavljeno, nije predano, vjerovatno se na skladištu napravila način. Ovo je još jedan povod da pozovem sve koji još drže ilegalno oružje, oružje iz Domovinskog rata, vratite ga, ne moramo se ničega bojati, nema potrebe za oružjem kod kuće, a nažalost, evo, kao što smo vidjeli, može se dogoditi strašna tragedija. Druga stvar, akcijski plan, dakle koji sam spomenuo, akcijski plan za suzbijanje vršnjačkog nasilja se ne provodi, a jedini takvi planovi, takav rad sa djecom, takav rad u našim obrazovnim i odgojnim institucijama su jedna od garancija da se ovakve stvari, ovakvi nemili događaji ne događaju. Dok mi to ozbiljno ne shvatimo, bojim se da je sve moguće. Ovi neki prijedlozi koje je iznio Vučić, vidjeli ste ovih njegovih 10 prijedloga, doživjeli su puno različite reakcije, neke pozitivne, a stručnjaci neke negativne, na primjer ono da se snizi granica kaznene brojnosti sa 14 na 12 godina. Pa ja bih isto tako rekao da su neke reakcije naravno razumljive i svatko ko je suočen sa takvom tragedijom bi slično i najavio, međutim puno od njih i žalosno je ono što Vučić koristi zapravo i ovaj nemio događaj da neke svoje političke agende forsira. Dakle, čuli smo i od upletenosti Kosova, Albanije, ne znam, LGBT populacije, zapadnih vrijednosti koje nagrizaju Srbiju, nije su problem zapadne vrijednosti, sigurno niti Albanija, niti Kosovo. Problemi su negdje dublje, negdje u srbijanskom društvu, ali i u društvima svih naših država u ovom dijelu svijeta. I kažem, jedini način da se ovakve stvari spriječe jest raditi sa djecom, jest provoditi akcijske planove koje imamo, jest vratiti odgoj u škole. A škole su postale zapravo samo informacijski centar, samo onaj koji naše mlade snabdjeva informacijama, ali ne i odgojem. Odgoj se treba vratiti u školu. Spomenuo u tom kontekstu i lik Bradonije Spenisom koji dvije kao primjer. Sigurno je taj Bradonija Spenisom pobio neku djecu. Mislim, to još nisam čuo. A to je, kažem, to je obrtanje teza koje Vučić, nažalost, i u ovakvom nemilom trenutku koristi kako bi opravdao, valjda, nedostatke i nečinjenje njegove vlade. Ali o tom potom ne bih se sada osvrtao na to. Mene zanima Hrvatska, zanimaju me hrvatski građani, hrvatski učenici, hrvatska škola.